zabrali, mi smo tada se odazvali naše za medije, kojom smo mogli sve radili pozvati na razum, na ograđivanje događaja koji su se dogodili prošli tjedan na Markovu. Naime, ocjenjujemo da je na sceni od izvira oporbenih političkih stranaka na određen način relativizacija zločina koji se dogodio prije par dana na Markovu prvu. Naime, neograđivanjem govora mržnje koga svjedočimo i u javnom prostoru, a i na društvenim mrežama, relativizacijom, kao što sam prije rekao, tog događaja, ne samo da političke stranke takav događaj ne osuđuju, nego ga gotovo i odobravaju. Pa određenim izjavama gotovo i potiču kako bi došlo do eskalacije sukoba, kako bi došlo do eskalacije ovakvih događanja u Hrvatskoj i u hrvatskom društvu. Naime, neograđivanjem od takvih događanja, kako to radi primjerice predstavnici Domovinskog pokreta, kada gospodin Benava kaže da građani gotovo imaju pravo držati oružje kod kuće zbog nezadovoljstva stanje u društvu i kako to predstavlja izraz mladenačkog bunta, je izjava koja u svakom slučaju predstavlja dobivanje Ulijana Vatru. A ne kažem da je do prije mjesec dana, kada je oružje pronađeno isto tako nezakonito oružje u kući kod jednog drugog građanina Republike Hrvatske, predstavljao terorizmu. Takvu izjavu gospodina Penave, gospodin Škoro, ocjenjuje figurativno izjavu. Na taj način rekao bih da se Domovinski pokret promovira u stranku krajnje desnice, a izjavu gospođe Karoline Krišto da ni tenkovi neće spasiti Marko od eventualnog punta građana, rekao bih da se pometnula u ikonu krajne desnice. Stoga je na nama, svim političkim strankama, mi u Hrvatskoj demokratskoj zajednici pozivamo u tom smislu na djelovanje političkih stranaka koje će ići ka smirivanju tenzija u društvu.